ste nas posjetili i što ste održali gostujuće predavanje našim studentima diplomskog specijalističkog studija. Htjela sam vas pitati kako biste vi danas ocijenili ulogu brendiranja, odnosno ulogu marke u marketingu? Prije svega hvala vam što ste me pozvali, bilo mi je zadovoljstvo. Odgovor na vaše pitanje je da bi to procijenio da je od presudne važnosti za tržišni uspjeh. Znači, u principu, brendiranje, odnosno marka ili brand, što su istoznačnice, prije svega je učinkovito oruđe u današnjoj tržišnoj borbi. Zato što uspješna marka ima tri razine vrijednosti, ili tri dimenzije vrijednosti. To je prvo ta funkcionalna, koliko proizvod koji je u vlasništvu marke zaista i obavlja svoju funkciju na uspješan i odgovarajući način. Zatim emocionalna dimenzija, to je ili emocionalna vrijednost, to je što osjećamo prema toj marci, koliko nam se sviđa i koja su naša dosadašnja iskustva s njom. I ono što je sada od presudne, ili možda možemo reći će biti od presudne važnosti u budućnosti, to je ta simbolička vrijednost. To je vrijednost šta mi želimo pokazati korištenjem pojedinih maraka ili brendova. Ne smijemo zaboraviti da su proizvodi u najvećem broju slučajeva različitih maraka prilično slični i usporedivi po tehničkoj kvaliteti. Ali razlika u sadašnjoj konkurentskoj borbi se vodi na emocionalnoj vrijednosti, a u budućnosti će biti na simboličkoj vrijednosti, u neposrednoj budućnosti. Znači, što želim pokazati korištenjem marke? Jel? Možda bi se moglo reći da kao što ljudi kreiraju marke, tako i ljudi sa markama kreiraju i svoj imidž na tržištu ili svoju percepciju. Hvala. Tema današnjeg predavanja su bile hrvatske marke, hrvatski brendovi. I što vam tu možete reći, neko svoje mišljenje, imamo li snažne marke i da li je neka od njih postala barem međunarodna, ako ne globalna? Pa imamo. Ono što je jako zanimljivo, a to je da su brojne naše domaće marke opstale bez obzira na nepovoljno okruženje i na povećanu konkurenciju globalnih maraka, ali brojne naše marke su opstale i uspješne su na tržištu, što govori da su snažne. A to upravo zbog ovoga što sam i rekao. Znači, imaju ovu funkcionalnu vrijednost i imaju emocionalnu, pa i simboličku, mogli bi se reći na određenost. Ljudi kupujući domaće marke iskazuju nekakve svoje aspiracijske vrijednosti, odnosno težnje. Brojne su snažne lokalne marke. Kada pričamo o regionalnom tržištu, što je na određen način razumljivo zato što su prisutne na regionalnom tržištu već duže i izgradile su povjerenje i ljudi ih poznaju, a i postoje određene emocije. Postoje neke marke su jake i na međunarodnim tržištima, to bi prije svega spomenuo Vegetu kao tipičnih jakih maraka na međunarodnom tržištu. I postoje neke marke mogle u budućnosti postati i naveo bih tu jedan izuzetan primjer, a to su Rimac automobili koji u novom tržištu